Meni je, meni taj dajaku je dobar. Za rotaciju. Meni, meni je čovjek sad evo protiv lokomotive imao dva identična ubačaja na pet metara, točno pogodio trepavicu. Pukšta sa, zabio, zabija golova, evo sad u zadnje vrijeme nešto asistira. Ne vidim u čem je problem. Pa evo, pa onda vi kažete onda šta je problem. Evo, izvo, evo prosti Mihovila. Pa mislim, gledaj, wow. za, za, rotaciju je to sasvim ok rješenje, ali za klub koji bi trebao ciljati naslov prvaka i boriti se za ulazak u Europu i ući u te grupne faze natjecanja, to jednostavno nije u kontinuitetu dovoljno dobra razina na koju bi se ti mogao pouzdati. Ja bih samo dodao da mislim da ove brojke su se popravile u zadnje vrijeme. Znači, taj problem krila je bio puno izraženiji, daleko izraženiji na početku sezone i obojica njih su nešto od tih brojki... E... A je, zato što koristiš na drugačije. Ok, Karoglan je mijenio e, to. baš to. Znači, o, ono je bila prava slika Hajdukovih krila, ne ovo danas. Ti danas dovodiš u puno bolje situaciji. Ti danas dovodiš tamo gdje oni mogu napraviti nešto s tim da je sa hiti meni ipak razinu dvije iznad da jako. A to se slažem. meni, se, da se da jako sviđa u, kontekstu onog kako on ulazi u prostor. Da jako s loptom u nogama donosi katastrofalne odluke. Da jako su katastrofalne. Ti kažeš imao je dva centra šuta na peterac, je. Ali imao je i 12 izgubljenih lopti bez veze neko drugi. Nećemo sad pričati o Perišiću. Ne, ta klas, neko ko je iznad toga, će ti 12 lopti još 3-4 ubaci u kazneni prostor, jer je bio ostavljen u dobrim situacijama, bio ostavljen u izolacijama, bio ostavljen u situacijama da ne mora on sad pretrčati 50 metara da bi došao do nečega, nego da može iz prve i iz druge odigrati loptu unutra, da može odraditi neku kombinatoriku. Ja se apsolutno slažem. Njegov sirovi učinak je dobar, ako gledamo golove asistencije, Uh, njegov učinak uh, po, po nekoj aj testu može isto biti dobar. O, brz je, vižljasti s onim guzičicama lijevo, desno. Ali koliko ti imaš situacija da ti ne odradiš ono što ti traje u tom trenutku? Koliko imaš situacija da on van konteksta u kojeg si ga ti doveo ne može kreirati? Po meni debelo previše. Za razinu na kojoj Hajduk sad je, i za razinu na kojoj Hajduk želi biti, a to je borba za naslov, ja mislim da tu treba jedno pojačanje sigurno.